Moda, kozmetika, trendovi, zdravlje, lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svjetljepote.hr. Nedvojbeno je kako tetoviranjem ističemo osobnost, no vrlo se često događa da tijekom vremena, te promjenom stavova i razmišljanja, tetovaže koje su nam nekad bile značajne postanu neželjene. Statistike govore kako prosječno 1 od 2 osobe želi ukloniti tetovažu nastalu prije 10 ili više godina, te kako je čak 20% osoba požalilo zbog tetoviranja određene tetovaže. Nažalost, još prije nekoliko godina nije postojao prikladan način uklanjanja neželjenih tetovaža i vrlo često su rezultat određenih zahvata bili ružni ožiljci. Naša današnja priča iz Poliklinike Bagatin govori o primjeni Q-Switch i Erbium Jag lasera, uz pomoć kojih je vrlo učinkovito i uz rezultate bez ožiljaka moguće ukloniti neželjene tetovaže. U Poliklinici Bagatin upotrebljavamo najnapredniju tehnologiju za najviši postotak uspješnosti u potpunom uklanjanju tetovaža. Novost je da je laser centar Poliklinike Bagatin upotpunjen najsuvremenijim Q-Switch laserom za uklanjanje tetovaža, trajne šminke i pigmentnih lezija. Ovaj laser stvara iznimno kratke pulseve koji omogućavaju manje oštećenje tkiva i brži je od tradicionalnih lasera, stoga je i uklanjanje tetovaže znatno kraće. Naravno, svaka je tetovaža drugačija, pa uspješnost njenog uklanjanja ovisi o određenim faktorima, vrsti boje i tinte, nijansi kože te starosti tetovaže. Najjednostavnije je ukloniti crne, tamne i crvene tetovaže. Nešto je zahtjevnije uklanjanje tetovaža svjetlih nijansi, dok najzahtjevniji zahvat predstavlja uklanjanje tetovaža tirkiznih, svjetlo-plavih i svjetlo-zelenih boja. Postoji 6 različitih tipova kože, od najsvjetlije, tip 1, do najtamnije, tip 6. Osobe kože tipa 1, 2 te svjetlije nijanse 3 najbolji su kandidati za lasersko uklanjanje tetovaže jer kod njih postoji najmanja vjerojatnost za diskromiju, odnosno promjenu boje kože nakon zahvata. Kod osoba višeg tipa kože, tamnijih nijansi, promjena boje kože je izglednija, što povećava potrebu za više tretmana laserskog uklanjanja. Ponekad je za potpuno uklanjanje tetovaža potrebno razdoblje i do 2 godine, dakle potrebno je biti strpljiv. Laser prodire duboko u kožu kako bi dosegao čestice tinte raštrkane u dubljim slojevima, prilikom čega pigment upija svjetlosnu energiju i njegove se čestice raspršuju. Nakon navedenog procesa, limfni sustav tijela lakoćom uklanja raspršene čestice pigmenata tijekom 2 do 4 tjedna, ponekad i do nekoliko mjeseci. Zahvat ne uzrokuje ozljede ni ožiljke i brz je, učinkovit i bezbolan, jer svjetlosni impuls sonde u doticaju s kožom stvara tek neznatni osjet blagog štipanja. Nakon zahvata moguća je pojava laganog crvenila na koži, uz osjećaj topline, što u potpunosti nestaje kroz nekoliko dana. Za starije tetovaže ili tetovaže s ožiljcima, kao i za one koje se nalaze dublje u dermisu, potrebno je kombinirati učinke 2 različita lasera, Asklepion Tattoo Star Effect Q-Switch te Erbium Jag laser. Također, u navedenim je slučajevima potreban veći broj zahvata jer se pigment nalazi u različitim slojevima kože. Razdoblje između 2 zahvata je 6 do 8 tjedana, a njihov broj ovisi o starosti, veličini i mjestu tetovaže, te gustoći, dubini i tonu boje. Naravno, nismo svi pogodni kandidati za tretman laserskog uklanjanja tetovaže. Obzirom da lasersko svjetlo teže pronalazi tintu u tamnijoj koži, pogodniji su kandidati srednje osunčane ili neosunčane kože. Klijenti osjetljive kože sklone oštećenjima i ožiljcima, te oni koji boluju od autoimunih bolesti ili uzimaju određene terapije, nažalost nisu dobri kandidati za ovu vrstu zahvata. Nema sumnje, popularnost tetovaža uzrokovala je i porast želje za njihovim uklanjanjem. Srećom, napredak tehnologije olakšao je život brojnim osobama čija odluka u određenom životnom trenutku danas predstavlja neželjenu, nepotrebnu uspomenu.